Premijer Radovan Višković posjetio je povodom vaskršnjih praznika djecu i roditelje u Zavodu za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović u Banja Luci. Vaskršnje poklone Višković je poslao i mališanima oboljelim od najtežih bolesti smještenim u roditeljskoj kući. Mališani iz Zavoda dr. Miroslav Zotović predsjedniku vlade Radovanu Viškoviću su za poklone zahvalili prigodnom predstavom. Premijer Višković je djevojčicama i dječacima, njihovim porodicama i ljekarima poželio srećne vaskršnje praznike, oboljelima i povrijeđenima brzo oporavak, rekavši da se i on u jednom periodu kao roditelj uvjerio u kvalitet usluge i ljubaznost osoblja ovog zavoda. Zaista mislim da oni ulažu velike napore da u uslovima u kojima rade i žive, da to rade na jedan vrhunski način. Zaista smo zadovoljni podrškom i vlade i našim razvojem. Pratimo najsavremenija kretanja što se tiče zdravstva i imamo punu podršku i zaista smo zahvalni svima. Nakon odjeljenja u Trapistima, predsjednik vlade Radovan Višković je posjetio i nove objekte zavoda u Slatini. Prethodno je vaskršnje poklone poslao oboljelim mališanima smještenim u banjalučkoj roditeljskoj kući. Čestitao im je praznik i poželio da naredni Vaskrs zdravi proslave u svojim domovima.